Rad s djecom u traumi, naslov je edukacije koju je u prostoru svog bračnog i obiteljskog savjetovališta proveo Caritas Splitsko-makarske nadbiskupije. Ovu godinu provodimo projekt Open prevencijom i edukacijom protiv nasilja u obitelji. Projekt financira Ministarstvo vanjskih i europskih poslova. U vrijednost projekta je 317.667 kuna i 83 lipe. Ovim projektom i podrškom koju imamo od Ministarstva vanjskih i europskih poslova, zapravo svrha i cilj je da se uspostavi međunarodna suradnja, te smo ovaj projekt usmjerili na povezivanje Caritasa Splitsko-makarske nadbiskupije sa Caritasom Vrh Bosanske nadbiskupije u Sarajevu. Povezali smo se kroz aktivnosti, preventivne aktivnosti i edukacije za djelatnike Caritasa Vrh Bosanske nadbiskupije, bazirajući se najviše na odgajatelje. Za stručne djelatnike Caritasa Splitsko-makarske nadbiskupije i Caritasa Vrh Bosanske nadbiskupije edukaciju je vodila profesorica Gordana Buljan-Flander. Radilo se na prepoznavanju simptoma zlostavljanih majki i djece, kako im pristupiti i pomoći, ali i educirati kako se sami mogu zaštititi, kako se traume ne bi ponavljale. Ono što smo mi dva dana radili i još ćemo danas raditi je upravo rad sa djecom koja su žrtve zlostavljanja, bilo fizičkog, bilo emocionalnog, bilo seksualnog, na koji način ne samo prepoznati simptome, nego i na koji način raditi s djecom da prorade sva ta traumatska iskustva, a ne da ih nastoje potisnuti pa da onda izbijaju vani kroz simptome tipa glavobolje, trbuhobolje, autodestruktivnog ponašanja, suicidalnog ponašanja. I ono što ovi stručnjaci koji su danas u edukaciji mogu napraviti, jer su svaki dan u kontaktu s tom djecom, je upravo prepoznati neke simptome i vidjeti što je ispod tih simptoma. Ako recimo dijete je agresivno, je li ispod tog simptoma da je doživljavalo agresivnost u vlastitom domu? Ako dijete se ponaša seksualizirano, je li ispod toga stoji da je možda doživjelo neko seksualno zlostavljanje i na koji način onda surađivati s drugim institucijama sustava? Iskustva koja su stručnjaci razmijenili pomoći će im u radu sa žrtvama nasilja, ali cilj je svakako spriječiti da se nasilje uopće ne dogodi. Unutar ovog projekta mi smo proveli već 3 modula edukativno-iskustvenih radionica za djelatnike Caritasa Vrh Bosanske nadbiskupije iz Sarajeva i njihovog vrtića Sveta obitelj. Ti moduli su zapravo obuhvaćali edukaciju o prevenciji nasilja u obitelji u predškolskim ustanovama, o važnosti zaštite žrtava nasilja u obitelji i također o jako važnoj temi, a to je zaštiti mentalnog zdravlja stručnjaka, odnosno svih stručnjaka pomagačkih zanimanja koji se u svom radu susreću sa ovim osjetljivim korisničkim skupinama. To je jako važno da zapravo i zaštitimo sebe i jačamo svoje kapacitete da bismo mogli odgovoriti na potrebe naših korisnika. A ovaj projekat je zaista značajan za sve naše djelatnike i vrtića i Caritas, jer mi imamo i obiteljsko savjetovalište pri Caritasu. I tema inače nasilja u obitelji je još uvijek nekako kod nas prilično zataškava se, krije se, tako da mi nekako sad pokušavamo naći puteve da se više o tome govori, da nekako više obratimo pozornosti na sve to što možda kroz što prolazi neka djeca i neke obitelji, da mi to probamo prepoznati. Znači, što više o tome čujemo, saznamo i zaista imamo kvalitetna predavanja i sve ovo što čujemo nam je baš veliko jedno bogatstvo. Organizatori očekuju kako će se ovim projektom doprinijeti umrežavanju dvaju Caritasa te razmjenom znanja utjecati na stvaranje kvalitetnih programa za same korisnike. Imamo neko znanje koje smo htjeli podijeliti. S druge strane, htjeli smo upoznati kolege koji su nam tu u Bosni i Hercegovini, pogotovo zato što su to naši ljudi koji su tu, evo, malo ipak i odvojeni od ostatka našeg naroda. Jako nam je bitno pitanje umrežavanja i za neke buduće projekte. S druge strane, možemo jako puno i naučiti od naših kolega iz Vrh Bosanske nadbiskupije, jer njihovo iskustvo koje su stekli svih ovih godina u posebnim okolnostima životnim koje imaju, mogu nama pomoći u razvijanju Caritasa u nekim novim vremenima koja dolaze.